i odbor stranka se odlučio od početak pregovora sa strankama Ljevice i Centra oko zajedničkog izlaska na parlamentarne izbore. Kako su dakle očekivanja, hoće li to uključivati i socijaldemokrati? Odgovor na to sam već dao u subotu i neću se ponavljati. Dobro, dakle, je spada prešuti zajednički pregovor. Odgovor na to sam već dao u subotu, neću se ponavljati. Datume i sve nećemo komunicirati kolegicama i kolegama putem medija. Socijaldemokrati? Da, ne. U subotu sam odgovorio, neću se ponavljati. Dobro, ne surađivati oko pitanja pobačaja u Ustavu, zašto možete i u drugih stvari bez obzira na one izjave o fašizmu, fašističkim nedozvođenju? Ako nema dalje pitanja, ja vam se svima zahvaljujem. A ima? U kojoj fazi su pregovori? Možemo? Kao što sam rekao, nećemo o tome govoriti putem medija, nego sa našim kolegicama i kolegama. Kad pregovori dođu u fazu da se dogovorimo da ćemo to javno obznaniti, onda će to biti javno. Do tada, postoje stvari koje se rješavaju sa kolegama, razgovorom direktnim, a ne putem medija. Ovo je jedna od tih. Je li vaša želja da cijela Ljevica bude ujedinjena? Moja želja je da Hrvatska ide naprijed. Hrvatska ne može ići naprijed sa HDZ-om. A HDZ nitko neće dobiti ako gura naprijed svoju priču i inzistira na tome da je jedini u pravu. Ovdje moramo raditi zajedno. U krajnjoj liniji, talijanski izbori su pokazali da desnica koja se ujedinila sa 42% dobije gotovo 2/3 mandata u parlamentu ispred Ljevice i Centra koji su dobili 50% glasova. Ako želimo u Hrvatskoj ponoviti talijansku priču, radit ćemo kao i oni. A ako doista želimo promjenu, onda ćemo staviti glave na kup i pokazati Hrvatskoj da ima jasnu alternativu ovoj korumpiranoj, pokvarenoj i nesposobnoj vladi.